Slušate emisiju Kroz sveto pismo. Predivno zajedništvo koje imamo s Isusom. Uvod u Efežanima od 1. do 4. glave. 62. godine poslije Krista 4 su muškarca napustila Rim, putujući na istok do moderne Turske. Ušuškani u njihovim torbama, svaki je nosio pismo rimskog zatvorenika, koji je čekao da se pojavi pred carem. Ovo su 4 pisma Pavlovih zatvorskih poslanica: Filipljanima, Efežanima, Kološanima i Filemonu. Zajedno one oslikavaju prikaz Isusa Krista, crkvu, kršćanski život i način njihove međusobne interakcije. Kad bolje pogledamo poslanicu Efežanima, otkrivamo Kristovo tijelo, Božje remek djelo. Sagrađeni smo od živog kamenja, od Duha Svetog koji živi u nama i pomaže nam da hodamo kao što bi hodao Isus. Pavao je Efežanima napisao kako je Krist volio crkvu te se dao za nju. Uzvratite njegovu ljubav, potiče i njih i nas Pavao. Odgovorite mu. Ovo preljepo pismo Efežanima poziva vas na bliži odnos s Kristom. Dok proučavamo Efežanima, osvrnut ćemo se na njegova 2 odjeljka. Prva polovica je doktrinarna, a zadnja polovica praktična. Potrebni su nam oboje. Visoki pogled na naše spasenje, poglavlja od 1 do 3, spušta se onamo gdje živimo, poglavlja 4 do 6. U prvoj polovici crkvu vidimo kao tijelo, hram i otajstvo. U drugoj polovici crkva se doživljava kao novi čovjek, Kristova zaručnica i vojnik koji se bori protiv neprijatelja. Započinje Pavao: milost i mir vama. Milost, karis, bio je tipičan način da se nekoga pozdravi u poganskom svijetu, a mir, šalom, u židovskoj zajednici je kako se ljudi pozdravljaju. Pavao kombinira ove pozdrave i podiže ih u nove visine. Milost je kako vas Bog prvo spašava i tada možete iskusiti njegov mir. Pavao ih uvijek postavlja tim redom: milost ispred mira. Morate imati karis da biste mogli doživjeti šalom. Vidi Rimljanima 5. glavu 1. stih. Pavao navodi da je on sam apostol, najviši iz crkvenih ureda. Apostoli su imali moć Duha Svetoga da čine čuda i pišu sveto pismo. Danas žig pobožnog vođe podučava ispravnu doktrinu. Knjiga Efežanima napisana je svetima. Spadate li i vi u tu kategoriju? Svetac vjeruje Kristu kao svom spasitelju. Sveci nismo zbog toga kako se ponašamo, već zato što pripadamo njemu da bi nas mogao iskoristiti. Sveci su vjerni u Kristu Isusu. Bog nas naziva svecima, a čovjek vjernicima. Svetac treba biti svetac, a vjernik treba biti vjeran. Mi smo vjerni u Kristu Isusu. Ključna riječ: u. Biti spašenima znači da smo u Kristu. Mi pripadamo njemu i nema ničega tako divnog ili dubokog poput toga. Vidi 1. Korinčanima 6. glavu 17. stih, Rimljanima 8. glavu 1. stih i Ivanu 15. glavu 6. stih. Crkva, koja je tijelo Kristovo, je u Kristu, glavi. Sve istine poslanice Efežanima vrte se oko ove činjenice. Zastanite i razmislite o tome što sve imate u Kristu. U njemu vas je Bog blagoslovio svim duhovnim blagoslovima. Isus Krist vam daje način da ga spoznate kao spasitelja i koračate s njim u novom životu. U njemu imate sve onog trenutka kad ste mu došli s vjerom. Shvatite ovu istinu i živite kao pravo Božje dijete. Dalje, što predodređenje zapravo znači? Slušali ste emisiju iz ciklusa Kroz sveto pismo. Budite s nama i u sljedećoj emisiji.